U petak 10. lipnja u 18 sati i u subotu 11. lipnja u 11 sati u Lutkarskom kazalištu Mostar publika će imati prigodu pogledati predstavu Moj prijatelj Bumbi, priču o odrastanju, zaigranosti, mašti i bezuvjetnoj ljubavi koja pršti iz svakog djeteta. Cijena ulaznice je 4 marke. Rezervacije na broj telefona 036 314 893.